Taekwondo klub Marijan nastavlja sa dobrim rezultatima u 2014. godini. Dobrim sustavnim radom tokom više od desetljeća postojanja etablirali su se kao najbolji klub taekwondoa u Hrvatskoj pa i šire. Koji su im planovi za budućnost i imaju li unutar kluba nove Ane i Lucije Zaninović, koje su svjetski poznate taekwondoašice, saznajte u prilogu Marina Marinčića. Taekwondo klub Marijan u 2014. godini doslovce zagospodario tatamijima diljem svijeta u svim uzrasnim kategorijama. Pojavile su se neke nove Lucije i Ane, koje svojim rezultatima najavljuju velike stvari. Ivana Babić postala je svjetska prvakinja juniorskoj konkurenciji, a na nedavno održanim olimpijskim igrama mladih u kineskom Njanjingu okitila se također zlatnom medaljom. Kristina Čerina postala je svjetska kadetska prvakinja, dok je njena kolegica iz kluba, Ana Taslak, osvojila brončanu medalju na svjetskom prvenstvu. Nebo je granica kako sad stvari stoje, a svakim danom na vrata taekwondo kluba Marijan kucaju djeca koja u budućnosti žele postati šampioni. Taekwondo klub Marijan djeluje preko 10 dvorana u gradu Splitu, što ih čini apsolutnim gigantom ovog sporta u Hrvatskoj pa i šire. 2014. godina nije mogla bolje krenuti za klub, jer su trofejne sestre Zaninović postale europske prvakinje u seniorskim kategorijama. Već su malo pali dojmovi, lako sam počela zaboravljati Europsko prvenstvo jer se zaredalo još turnira nakon Europskog prvenstva. Dobro sam se osjećala na samom Europskom prvenstvu, radili smo odlični pripremni dio. Mada to opet nije bio možda neki moj top, ali dobro je na kraju sve skupa završilo. To je to bilo prvo natjecanje da smo ja i Luce bile zajedno Europske prvakinje. Zadovoljna sam svim kako je krenulo, ono, već sam, na neki način je već to iza mene, gledam naprijed, gledam nova natjecanja, tako da radujem se novim danima, novim treninzima i novim medaljama, naravno. Odnedavno je uveden i novčani dobitak na Grand Prix turnirima, što daje veću draž borbama. Ana žali što se ta odluka nije i ranije donijela. Žao mi je možda što je to tek sada, što nije prije počelo s takvim sustavom. Naravno da je to neki motiv i više borcima, eto. Nije ni mala neka novčana nagrada, ali morate biti stvarno u top formi, među top njih da osvojite, teško je. Prvenstveno se ne gledaju toliko novci koliko se gledaju ti sami bodovi za te olimpijske igre, tako da trudimo se, daćemo sve od sebe, pa eto, novac kako koji dođe, dobro dođe. Novi sustav natjecanja ne ostavlja puno prostora za odmor, nego se mora pripremati za nove turnire. Za mjesec dana nas čeka Manchester, nema odmora, samo trening i tako će biti, eto, do samoga Rija, ali to je to, tako je u većini sportova, tako da se nemamo što bude. Kako je konkurencija, ko ti je najveća konkurencija? Pa ima i dobra je konkurencija je stvarno odlična, da budete među prvih 6 na svijetu, ne znam, ne može vam biti nego teško, svjesni smo svega toga, za sad se držimo tu među 3 na toj rang ljestvici, ja se nadam da će tako i ostati do olimpijskih igara. Lucija Zaninović će 2014. godinu pamtiti po velikim uspjesima, jer osim što je postala europska prvakinja, postala je osvajačica Grand Prix turnira i bogatija za čak $5000. Zadovoljna sam kako sezona teče za sada, zadovoljna sam što se tiče pozicije za same kvalifikacije na olimpijske igre, sve nekako ide dobro. Eto, na početku sezone nisam planirala ovako nešto napraviti, nije mi ni išlo baš na ruku sve, nešto sam mi propustila radi ozljede, tako da eto, nisam očekivala, ali eto, moja volja i želja očito je bila jača i ja sam dokazala eto, da pripadam tu u vrhu i ja ću se truditi da se tu i zadržim. Idući na rasporedu je Grand Prix turnir u Manchesteru, a Lucija želi potvrditi svoju dominantnost ove sezone. Bilo bi lijepo opet osvojiti zlatnu medalju, nekako se ustaliti na vrhu za same kvalifikacije, ali svaka medalja će biti dobrodošla, svaki bod je bitan, tako da eto, trenira se, daje se sve o sebe, sad smo što je najvažnije zdrave, tako da možemo u kontinuitetu spojiti mjesec dana, dva treninga, tako da to me veseli i ja se nadam da ćemo doći zdrave u Manchester, a onda možemo biti prve. Svi putevi vode u Rio de Janeiro, to jest olimpijadu 2016. godine, ali za nju je najbitnije izboriti što bolji plasman na svjetskoj ljestvici najboljih taekwondoašica današnjice. Rio još ne gledam, sad gledam sve ove Grand Prix-eve, što bolje proći, skupiti što veći broj bodova, naći se među 6 sura koje će direktno ići na same olimpijske igre, tako da eto, trudim se biti među tih 6 sura, a naravno da bi voljela otići u Rio, mislim da još imam nedovršenog posla. Hoćemo li dobiti zlatnu olimpijsku medalju napokon u taekwondo?
Pa jednu smo dobili brončanu, a sad hoće li biti bolje ili hoće li biti u paketu sa sestrom, daj Bože, vidjet ćemo. Idemo tome. Jesi li razmišljala o čime ćeš se baviti jednog dana kad napokon ostaviš se taekwondo? Koji su ti planovi za budućnost? Pa, moji planovi su ostati u sportu, to sigurno. Mislim da puno mogu pružiti sportu, jer dosta toga smo prošle što se tiče naše sportske karijere, tako da, eto, ostat ćemo u sportu. A sad točno gdje je koja funkcija, ne u svom klubu, zasigurno, a kasnije ćemo o tome razmišljati kad završe olimpijske igre. Bile su to Ana i Lucija Zaninović, skromne djevojke koje su sustavni radom i požrtvovnošću postale ono što danas jesu i koje su uzor mnogim dječacima i djevojčicama diljem svijeta. Ako niste znali, predstavnici taekwondo kluba Marjan nastupili su ove godine na čak 26 natjecanja i ukupno 408 članova taekwondo kluba Marjan akumulirano je donijelo u vitrine svog kluba 238 medalja, što ih čini gigantom ovog sporta u svjetskim okvirima.